Imamo Ameriku, imamo nekog dječaka, američki dečko, dijete iz Amerike. American idiot. Born in USA ili tak nešto. American boy, ali to postoji? Postoji! Četiri cure, dva para, dva ženska para. I kissed the girl, ma ženska para, jel to isto strana pjesma? Prijateljice, odmah sam otišla na ove neke, na ove neke svjetovne teme. Minus i plus po Ameri Rus, kako se zove ta pjesma, Trebam te ja, jel? Trebam te ja, nije način da okrećem pilaća, zato jesmo razlika, minus i plus po Ameri Rus. Okej. Crveni ruž, trag ruža, crveni ruž. Ovo je neka nesvještena, zbunjena faca, ludilo, ludnica, kao hipnotiziran.